Godine 2013. Federacija BiH izdala je crvenu knjigu ugroženih životinskih vrsta. Kao najčešći uzrok ugrožavanja životinskog svijeta navedeno je uništavanje prirodnih staništa. Na udaru su se našli i šišmiši. Za jednu vrstu smatralo se da je nestala sa ovih prostora još 1924. godine. Međutim, alpski, dugouhi i šišmiš ponovo je uočen u Bijambarskoj pećini nakon 9 desetljeća. Pronalazak alpskog dugouhog šišmiša u najvećoj pećini u Bijambarama predstavlja pravu rijetkost. Ovu endemsku vrstu iz porodice Plektus teško je vidjeti na našim prostorima. Ovo je bogata raznolikost vrsta ovakvih sisavaca kojih u Bosni i Hercegovini ima tačno 28, tvrdi speleolog Mula Omerović. Nakon skoro 100 godina ponovo smo ga našli, tako da je to sigurna potvrda još jedne vrste. To može značiti da ga ima i u drugim pećinama, nego jednostavno mi nemamo kapaciteta za istraživanje da ga nađemo. Kako kaže Mula Omerović, nekada su u Bosni vjerovalo da šišmiši donose sreću, a danas ih se ljudi bespotrebno plaše, jer je većina, kao i ova vrsta, u potpunosti bezopasna. Ovo je samo jedna od 7 vrsta šišmiša koje se nalaze u srednjoj Bijambarskoj pećini, kaže Zerina Čelik, višegodišnji vodič i radnik Bijambara. Literarni podaci navode da se u glavnoj Bijambarskoj pećini nalaze sljedeće vrste šišmiša: mali potkovnjak, široko uhi, veliki šišmiš i oštro uhi šišmiš. U cilju očuvanja prirodnih vrijednosti zaštite ove populacije u zimskom periodu, velika Bijambarska pećina je za posjetioce zatvorena. U ovim pećinama pronašli su idealne uvjete za prezimljavanje u stanju hibernacije. S odgovarajućom temperaturom i vlagom pronašli su stabilno mjesto za život. Ipak, uznemiravanjem ove vrste zimi može doći do uginuća, pa je i to još jedan od razloga zbog čega su pećine za posjetitelje zatvorene zimi.